prije je gospodin Rudan izdao dvije popularno znanstvene knjige. Jedna, prva točna boja neba, druga Zao zrak. Sigurna sam da ih ima još u planu. Evo i sada vam prepuštam gospodina Rudana. Hvala lijepo, lijepi pozdrav svima, hvala ti Petre, hvala Ivana, hvala Nakladi Ljevak, mojim izdavačima i hvala Ivani Budržić na organizaciji ovog krasnog festivala. Bio sam tu i prošle godine, uvijek nam je jako lijepo, konačno je malo i toplije vrijeme, makar meni nije smetalo ni ono prije. S obzirom da sam došao iz Edinburga, baš je bilo kako treba. Tamo u Edinburgu sam prije možda 3 mjeseca ušao u jedan antikvarijat i našao jednu knjigu, čak je bila i rabljena, evo kaže Nikola Tesla, My Inventions, moji izumi. I eto, iz poštovanja, iznenadilo me, to je iz poštovanja prema Nikoli Tesli, kupio sam tu knjižicu i nisam mislio je čak ni pročitati, jer mislio sam kako bi ja mogao išta razumijeti o tome što je Tesla pisao o svojim izumima. Jeli. Međutim, počeo sam čitati i shvatio sam što sam dulje čitao, da su to zapisi u kojima je najmanje zapravo nekakvih detalja o Teslinim izumima, a jako puno je toga Tesla zapravo zapisao o svojim vlastitim problemima i simptomima koji su zapravo zdravstveni. Zatim o tome što misli da je budućnost ljudske vrste s obzirom na nekakav zdravlje i razvoj. I općenito našao sam jako puno unutra medicine onoga doba iz 1919. godine, znači sad je 100 godina od tada prošlo. I zapitao sam se, pa čekaj, jel itko uopće od ljudi koji se danas bave znanošću pročitao My Inventions u zadnjih 10, 20, 30 godina. Znači, ne povjesničar, ne ljubitelj Tesla, nego baš neki aktivni znanstvenik. Da li mu je možda došlo u ruke, jer ovo je meni pukim slučajem došlo u ruke. I vidio sam da se tu može strašno puno osvrta napraviti i da smo iz toga usporedbom što je Tesla pisao tada, a kako mi razmišljamo danas o znanosti, da smo u mogućnosti sagledati što se zbilja u zadnjih 100 godina promijenilo. I tako sam počeo poglavlje, to je trebalo biti poglavlje u ovoj mojoj idućoj knjizi, U zemlji klanova, to je trebalo biti zadnje poglavlje. Međutim, kako sam počeo pisati na Facebooku, već nakon 6-7 nastavaka je toliko bilo pozitivnih reakcija da sam dobio 3 ponude od raznih izdavača. Naravno, ja sam vjeran mojim izdavačima ovdje, ali da izdam to kao knjigu. I tako da će to vjerojatno biti tamo onda neka četvrta knjiga. Nazvao sam je tako je govorio Tesla. Zašto? Zato što s jedne strane Zaratustra je isto bio neka vrsta proroka, je li i Tesla je isto bio neka vrsta proroka, vidjet će se to. A s druge strane, zato što se nisam uopće fokusirao na bilo što su drugi pisali o Tesli, jer na Tesli su mnogi zbog njegove zanimljivosti nastojali i zaraditi, pa su prepričavali. A čujte, i o meni se svašta priča, o svakom od nas se svašta priča, znači nemojte to puno slušati, slušajte ono što je stvarno ili pričajte što je stvarno čovjek zapisao. I tako sam počeo čitati Teslene zapise i danas sam izvukao samo jedan segment vezan uz te zapise, a to je ono što je rekao o pitanjima medicine, jer ja tu mogu i također globalnog zdravlja i razvoja. Napravit ću danas nešto što nisam već 20 i nešto godina, a to je da ću držati predavanje sjedeći i čitajući. To nije moj stil, ja obično volim hopsat okolo po pozornici i zabavljati ljude. Međutim, s obzirom da se radi o Tesli, da jako puno toga citiram, što je on rekao, ne želim ni jedno slovo krivo pročitati, tako da ću se sjesti tamo, nadam se da vam to neće umanjiti zanimljivost predavanja. Evo ga, znači, krenimo polako. Znači, ovo je godina u kojoj navršavamo 100. godišnjicu od prvog izdanja ove knjige My Inventions. Ta knjiga je zapravo uređena serija Teslinih autobiografskih testova koje je prikupio i za tisak priredio Ben Johnston. Tekstove je sam Nikola Tesla prethodno objavljivao u časopisu Electrical Experimenter, također u 1919. godini, znači prije 100 godina, kada je imao 63 godine. E sad, kao što sam rekao, za razliku od gomile navodnih Teslinih zapisa koji danas kruže internetom, za sve što je objavljeno u ovoj knjizi možemo biti praktično sigurni kako je zapisao Tesla osobno. Učinio je to u već sasvim zreloj dobi kada je mogao prilično dobro sagledati svoj životni opus. Tesla kaže kako putem serije od 6 članaka namjerava dati povezan i vjeran iskaz o svojim aktivnostima te ih namjenjuje mlađim čitateljima.
Prvi članak započinje tvrdnjom kako progresivan razvoj čovjeka ovisi o izumima koje smatra najvažnijim proizvodom kreativnog ljudskog mozga. Tesla vjeruje kako je konačna svrha kreativnog izumiteljstva u postignuću potpunog ovladavanja uma materijalnim svijetom, kako bi se sile prirode upotrijebile za zadovoljavanje ljudskih potreba. Za same izumitelje Tesla kaže kako često neće biti shvaćeni od ostalih ljudi, niti nagrađeni za svoj doprinos, ali smatra kako je uživanje u svom radu dovoljna nagrada. Iduće zanimljivo opažanje koje navodi vrlo je aktualno i danas u pristupu ranoj edukaciji i razvoju djece. Tesla kaže kako su naša prva nastojanja sasvim instinktna, te su poticana živom i nedisciplinirano djetinjom maštom. Starenjem se razum počinje nametati pa postajemo sve više sistematični i skloni planiranju. Međutim, u onim ranim impulsima, iako ona nisu produktivna, Tesla zapravo vidi najvažniji moment koji može odrediti pojedinačne sudbine sviju nas. On vjeruje kako ih je trebao i sam bolje razumjeti i kultivirati, umjesto da ih potiskuje i suzbija, jer bi tada i njegova ostavština bila od još veće vrijednosti. Danas, 100 godina kasnije, mi možemo znatno bolje razumjeti ono što je Tesla možda ovdje i sam uspio shvatiti. Mi znamo danas da lijeva polutka mozga je više specijalizirana za logiku, analitiku, matematičko promišljanje i ona na neki način drži desnu polutku pod kontrolom, a desna je polutka odgovorna za kreativnost i umjetnost. Poznato je da, recimo, ozljede lijeve moždane polutke u prometnim nesrećama, ranjavanju u ratu nakon moždanih udara ili razvojem demencije mogu na neki način osloboditi desni dio mozga te racionalno-logičke kontrole koju lijeva polutka nameće. I tada ljudi sa oštećenjima lijeve strane mozga mogu postati opsesivno kreativni na način kako to nikad nisu bili u životu. Mogu početi stalno i prekrasno crtati, slikati, iskazivati znatno bolje snalaženje u prostoru nego ranije. Mogu, važno, dakle, mentalno manipulirati kompliciranim trodimenzionalnim objektima i pokazivati nevjerojatnu muzičku memoriju, pa i čak savršen sluh odjednom. Mogu steći i neke druge ovako nadljudske stvari kao pamtiti i ponovno crtati svaki detalj čitavih gradova ili naselja kojima su prošetali ili ih čak nadletjeli helikopterom i onda mogu cijelo to naselje ispočetka nacrtati što su vidjeli iz helikoptera, kuću po kuću. Nekada ti ljudi stječu neobičnu sposobnost u samo djeliću sekunde povezati dan u tjednu sa kalendarskim datumom i to tijekom cijelog stoljeća pa čak tisućljeća. Znači, postoje na neki način ljudi kalendari. Kažete im datum, oni kažu koji je to dan. I sada, znači, u takvih situacija gdje lijeva polutka mozga izgubi kontrolu nad desnom, može se razviti percepcijski fenomen, takozvane sinestezije. Što je to sinestezija? To je pojava kad stimulacija jednog senzornog puta dovodi do automatskog iskustva koje nije moguće voljom kontrolirati u nekom drugom senzornom putu. Naprimjer, ljudi mogu vidjeti broj 0 ili 9 ili 7, a svaki u nekoj boji. A mjesece u godini mogu vidjeti kao više ili manje udaljene u prostoru. Mogu čuti neku riječ i vidjeti onda pred sobom neku sliku. Onaj koji je vidio takve ljude s nekim od ovih nevjerojatnih, zapravo na izgled nadljudskih svojstava, nakon što se desna polutka oslobodi od kontrole lijeve, vjerojatno pomisli istu stvar. Prvo pomisli, pa dobro, kako to ti ljudi mogu, kako to oni rade. Ali onda zapravo mora se zapitati, a zašto mi drugi to ne možemo? Kako to da mi ne možemo? Znači, kad se povremeno pojave geniji kao Tesla, Da Vinci ili Faraday, kako oni mogu odjednom sve to vidjeti i kako im je sve jasno i unaprijedano za 100 godina, a drugi ne mogu? I sada postoji jedan mehanizam posebno zanimljiv takvih sposobnosti, a to je takozvani savan sindrom. Na francuskom, ali i na engleskom, savan se može prevesti kao stručnjak, specijalist, znanstvenik, ekspert, autoritet. Smatra se kako je barem dio slučajeva autizma u djece uzrokovan sličnim mehanizmom, znači gubitkom kontrole lijeve strane mozga nad desnom, do koje možda dolazi zbog novih genetskih mutacija, ali možda i zbog nekih malih ozljeda mozga tijekom trudnoće, radi čega se desna strana otme kontroli lijeve pa razvije na izgled nadljudske sposobnosti. Danas se smatra da svako treće do deseto dijete s određenim oblikom autizma ima i pridruženi savan sindrom, to znači da ima neke posebne sposobnosti. I smatra se da je učestalost ovakvih osoba u cjelokupnoj populaciji oko 1 na milijun. Znači, u Zagrebu bi možda trebao biti jedna osoba koja ima neki oblik autizma i taj savan sindrom da vas može začuditi sa svojim nevjerojatnim sposobnostima.
Dakle, djeca sa autizmom i sa Van sindromom, oni vrlo često u svojoj užoj i široj obitelji imaju još rođaka s autizmom koji mogu ili ne moraju imati posebnih sposobnosti. Ako znate u popularnoj kulturi, sjetit ćete se Raymonda Babbitta kojeg je odglumio Dustin Hoffman u filmu Rain Man i dobio je Oscara za tu ulogu. On je imao takve sposobnosti. Sada prvo što mene interesiralo je kako je Tesla mogao biti toliko ispred svih drugih, kako je mogao toliko unaprijediti, toliko patenata napraviti. Zanimalo me prije svega kao znanstvenika kako je on razmišljao. Je li on mogao možda imati neku kombinaciju blažeg oblika autizma sa Savan sindromom, pa temeljem toga biti čovjek koji je doživljavao i vidio i osjećao vanjski svijet na način na koji mi to ne možemo. On je u svojim zapisima ostavio dosta svjedočanstva o perceptivnim iskustvima koja su bila u najmanju ruku neobična. I vjerujem da bi ih bilo vrlo zanimljivo razmotriti ponovo u kontekstu moderne neuroznanosti. Malo ću sigurno o tome pričati. Znači, u svom prvom autobiografskom eseju Tesla je spomenuo kako je imao starijega brata. Opisao je tog brata Dane, se zvao nadarenim na iznimnoj razini, primjerom jednog od onih rijetkih fenomena mentalnosti koje biološka istraživanja još nisu u stanju razjasniti. Međutim, obitelj je na poklon od dragog prijatelja dobila arapskog konja, iznimno pametnu životinju koja je čak spasila život njegovu ocu. Ali u tragičnoj nezgodi usmrtio je Teslina starijeg brata Danu, a Tesla je bio svjedokom toga događaja i naveo je u svojim zapisima kako se i 56 godina kasnije vizualno vrlo jasno sjeća istim intenzitetom toga događaja. Zbog očekivanja kojeg su roditelji imali od starijeg brata Dane, Nikola Tesla zapisuje kako je svako njegovo pohvalno djelo tijekom odrastanja podsjećalo roditelje na sve što je njegov stariji brat tek mogao postići, radi čega bi njihov osjećaj gubitka postao još izraženijim i to je Teslu samoga dovelo do odrastanja u kojem je mogao steći vrlo malo samopouzdanja. Međutim, ono što je mene zaintrigiralo u toj priči o njegovu bratu, to mi je ukazalo na moguću nasljednost tih svojstava. Počelo me zanimati da li su možda onda i Teslin otac i majka ili barem jedan od njih imali slične sposobnosti kao Tesla i brat Dane. Tesla je najprije opisao svog djeda po ocu, ako mu idemo rekonstruirati genealogiju. On je bio oficir u Napoleonovoj vojsci, imao je dva sina, imao je Teslina oca Milutina i strica Josifa. Ovaj stric, očev brat, prema Teslinim zapisima, bio je profesor matematike na prominentnoj instituciji. To je sve što je Nikola Tesla zapisao. Malo sam kopao po internetu i uspio sam pronaći da se radilo o Josifu Tesli, koji je predavao matematiku na Austrijskoj vojnoj akademiji, znači najvišoj mogućoj instituciji toga doba doista. S druge strane, Teslin otac Milutin je kao i stric završio vojnu obuku, ali zatim je odlučio postati svećenik te je u tom zvanju postao iznimno cijenjeni erudit. Tesla ga je opisao istinskim filozofom prirode, pjesnikom i piscem čije su propovjedi imale rijetku elokventnost. Rekao je Tesla za njega da je imao čudesno pamćenje, da je često recitirao vrlo duge komade klasičnih djela i to na nekoliko različitih jezika. Pritom bi često znao čak i spomenuti zaigrano kako bi mogao rekonstruirati neka od klasičnih djela kad bi ona bila izgubljena i to u cijelosti i bez greške. Tesla je opisao i kako je njegov otac znao biti vrlo duhovit, ali i njegovu neobičnu naviku pričanja samoga sa sobom, pričamo bi upadao u žučne rasprave mijenjajući ton glasa, te bi se netko ko sluša sa strane zakleo kako se u sobi svađa nekoliko ljudi. Znači, svakome ko se ikad bavio genetičkim istraživanjima, već ovdje Teslina priča postaje silno zanimljiva. Imate 4 muška člana u obitelji koji su u vrlo bliskom srodstvu. Imate Teslinog oca Milutina, brata Josifa i 2 sina, Danu i Nikolu, koji su morali imati vrlo, vrlo neobičajne kognitivne sposobnosti da jedan bude profesor matematike u Beču na Vojnoj akademiji, drugi da recitira klasična djela nekoliko jezika, a Dane je bio, kaže Tesla, puno bolji od njega, a Tesla je bio Nikola Tesla. Znači, zbilja neobična obitelj. Sad možda prvi vrijedan trag u razumijevanju Teslinih sposobnosti je upravo ta stričeva pozicija profesora matematike. Danas znamo da mnogi članovi timova na matematičkim olimpijadama, a možda čak i većina njih, imaju takozvani Aspergerov sindrom. On je opisan prvi puta tek 1944. godine, znači godinu dana nakon što je Tesla umro. To je vrlo blag oblik autističnog spektra poremeća, a dijagnostičkih su kriteriji dogovoreni među stručnjacima tek 1990. godine. Znači, ako je Tesla imao Aspergerov sindrom, a ja ću vam pokušati pokazati ovdje da je jako vjerojatno da jest, on za to nikako nije mogao znati jer je uopće prvi puta to opisano godinu dana nakon što je Nikola Tesla umro.
Što znamo o Aspergerovom sindromu? On je znatno češći u muškaraca, a osobe sa Aspergerovim sindromom i vide i čuju i osjećaju svijet drugačije od ostalih ljudi. U svijetu bi danas moglo biti oko 40 milijuna ljudi sa ovom visokom funkcionirajućim oblikom blagog autizma. Taj sindrom uz nevjerojatnu sposobnost matematičkog razmišljanja karakteriziraju i poteškoće u socijalnim interakcijama s drugim ljudima, odsustvo empatije, silna pedantnost u govoru, određena fizička nespretnost, ponavljajuća ponašanja opsesivno-kompulzivne naravi, kao i možda najvažnije svojstvo, a to je dugotrajna intenzivna zaokupljenost sa nekim vrlo uskim interesom koji ih zaokupi. Mnogi među njima također opisuju vrlo neobične senzorne i perceptivne osjete, ali i neobične vještine i senzorna iskustva. E sada dalje, čitajući Tesline zapise, vidjet ćemo kako ga je otac svakodnevno trenirao kritičkom razmišljanju, tražeći od njega ponavljanje dugih rečenica, provođenje izračuna na pamet u glavi, pogađanje misli drugih ljudi ili pak traženje logičkih pogrešaka u pričama. Znači, to je svakako koristilo, dakle i to je moralo doprinijeti treningu budućeg genijalnog izumitelja. Sad se možemo možda pitati, a što je s Teslinom majkom? Ako ste mislili da je sve kod Tesla došlo s očeve strane, gadno bi se prevarili. Tesla opisuje svoju majku izvorom sve inventivnosti koje je u životu razvio. Prema njegovim riječima, ona je bila potomak jedne od najstarijih obitelji u zemlji, poznatoj po liniji izumitelja. I njezin otac i djed izumili su brojna pomagala za kućanstva i za poljoprivrednu namjenu. Tesla je rekao za nju da je bila izumitelj najvišeg reda, te bi prema njegovom mišljenju postigla goleme rezultate i zaslužila priznanja da nije bila toliko izolirana od modernog života i njegovih mogućnosti. I sada Tesla počinje polako otkrivati svoje probleme s kojima se mučio cijeli život, a nitko mu ih nije znao objasniti, iako je on stalno tražio od liječnika toga doba i od psihologa da mu ih pojasne i da ga istraže. Kaže ovako: u svom djetinjstvu patio sam od neobičnog problema. Pojave slika u mom vidnom polju često popraćenih jakim bljeskovima svjetla, koje su mi onemogućavale pogled na stvarne predmete i ometale moju misao i djelovanje. Bile su to slike stvari i prizora koje sam doista već negdje ranije i vidio, nikada onih koje bi samo zamišljao. Kad bih čuo neku riječ, slika objekta koja bi ta riječ označavala, živo bi mi se ukazala u vidnom polju, te bi mi ponekad čak i bilo nejasno je li taj objekt kojeg gledam opipljiv ili nije. Taj mi je fenomen uzrokovao golemu nelagodu i činio me nervoznim. Konzultirao sam brojne učene psihologe i fiziologe, no nitko mi nije znao objasniti taj simptom. Činili su mi se jedinstvenima za mene, ali sam vjerojatno za njih ipak bio predodređen, jer mi je i moj brat Dane rekao da ima potpuno iste probleme. Tesla to nije mogao dakle znati, ali on je ovdje opisao sinestetički fenomen koji je opisan i kod onog Savan sindroma, dakle kod težih oblika autizama sa nekim nevjerojatnim mogućnostima, ali i kod Aspergerova sindroma, znači blažeg oblika autizma. Jer širok je taj spektar autističkih poremećaja. Znači, ovo je i konzistentno s nasljednošću oba sindroma, kao i s češćim zahvaćanjem muškaraca, što danas znamo. Tesla imao teoriju o tome što se događa. On je rekao da je formulirao teoriju kako su te slike rezultat refleksne akcije mozga prema mrežnici oka pri velikom uzbuđenju, jer to nisu sigurno bile halucinacije. On kaže kako žive slike scena koje je uzbuđen promatrao, poput sprovoda recimo, prikazale bi mu se pred očima usred noći i ne bi ih nikako uspijevao ukloniti. Čak bi ostajale nepomično u prostoru, iako bi on rukom prolazio kroz te scene sa sprovoda, dakle gledao je kao film pred sobom i rukom je mogao proći kroz njega, ali ga nije mogao maknuti. Kaže dalje: ako je moja teorija točna, onda bi moralo biti moguće projicirati i na filmsko platno, kao i na mrežnicu oka, sliku bilo kojeg objekta koje čovjek nosi pohranjenu u pamćenju. Uvjeren sam kako će to jednog dana biti moguće. Ali kako bih se oslobodio neugodnosti kad bi se slike pojavile, nastojao sam se koncentrirati na nešto drugo što sam vidio, te bih barem vremenom uspijevao zamijeniti sliku koja mi se prikazala sa tom drugom slikom. Međutim, nisam imao dovoljno slika jer nisam vidio puno svijeta, pa sam počeo u mašti zamišljati svijet kakav je izvan Smiljana, jeli? I ljude i mjesta koje bi tamo vidio, te sam nastojao konsolidirati te slike iz dana u dan, čineći ih vrlo jasnima. I tako je on u svom umu putovao svijetom, stvarao i konsolidirao sve veći broj slika, koje je onda mogao koristiti za zamjenu za one koje bi mu se pojavljivale
nevoljno pred očima. I to bi ga najlakše umirivalo. Jer je ipak stekao nekakav osjećaj kontrole nad tim što mu se događa. Međutim, sad pazite što se zapravo dogodilo kao nuspojava toga. Kad je navršio 17 godina i počeo se ozbiljnije posvećivati izumiteljstvu, otkrio je kako je usavršavanje ove tehnike mu donijelo neočekivanu prednost. Napisao je ovako. Na svoje oduševljenje shvatio sam kako mogu vizualizirati stvari u svom umu s najvećom mogućom lakoćom. Nisam uopće trebao nikakve modele, crteže, eksperimente. Mogao sam ih baš kao i svoja putovanja, ljude i mjesta koje sam izmišljao, jednostavno zamisliti kao stvarne u svojoj glavi. Tako sam nesvjesno razvio ono što smatram novom metodom materializiranja inventivnih koncepata i ideja. Ova moja metoda je radikalno suprotna eksperimentalnom pristupu gdje morate pokušavati, pa napraviti, pa gledati da li radi, pa onda nakon toga opet napraviti nešto bolje, a kaže brža je i učinkovitija. Kaže Tesla da on ne brzo nikada u sklapanje svojih uređaja, jer on zna da oni isprava ne bi radili i trebali bi brojne dorade. On umjesto toga jednostavno izgradi uređaj u svojoj mašti, pa promijeni malo konstrukciju, pa napravi poboljšanja, pa počne upravljati tim uređajem u svojoj glavi. Za njega je potpuno nevažno je li razmišljao o turbini u glavi ili ju je testirao u svom laboratoriju. Čak je mogao primijetiti u svojem umu kako turbina nije u ravnoteži kako leluja. Na taj način mogao je brzo razviti i usavršiti bilo kakav novi koncept koji bi mu pao na pamet ili uređaj bez ikakvog fizičkog rada. Kad uvrsti u svoj izum svako moguće poboljšanje koje se mogao domisliti i dalje mu ne nađe nikakvu manu, tada bi Tesla zaključio da je to konačni proizvod njegova mozga. Zahvaljujući tome, svaki njegov uređaj uvijek je radio uvijek točno onako kako je Tesla zamislio da bi on trebao raditi. I u 20 godina rada nije postojala ni jedna jedina iznimka. E sad, čitajući to, meni osobno kao znanstveniku koji se treba na neki način nositi sa drugim znanstvenicima iz cijelog svijeta u svemu što radi, čitanje ovih redaka je zbilja fascinantno. Tesla nam je ovdje zapravo objasnio nešto što se počelo proučavati tek desetljećima kasnije. Znači, iskusio je jedno obilježje spektra autističkih poremeća, to jest sinestetičke fenomene. Riječ koju bi čuo pretvorila bi se u nevoljno predočenu sliku u vidnom polju, izvučenu iz njegova pamćenja. Ali on bi onda vlastitim pokušajem umirivanja pretvorio tu nevoljnu sliku u njemu prihvatljivu, sliku koju bi sam zamislio i učinio stvarnom. Znači, razvio je drugi dobro opisan fenomen u autističnom spektru koji ljudi imaju, a to je da može mentalno manipulirati kompliciranim trodimenzionalnim objektima. Kad se odlučio posvetiti izumiteljstvu, shvatio je kako je to izuzetno moćna vještina koja će mu čitavog života davati nedostižnu prednost pred drugim eksperimentatorima koji su svoje uređaje gradili fizički u fazama, metodom pokušaja i pogrešaka, često i uz ozljede, stradanja i veliku materijalnu štetu, a naravno i financijsku. Kako bi vam razjasnio kolika je to bila prednost razviti ovakvu sposobnost početkom 20. stoljeća, spomenut ću Elona Muska i njegovu megakompaniju SpaceX. Oni su objavili 2013. godine jedan video gdje Elon Musk pokazuje njihov ključni softver kojim sve rade i koriste ga u dizajniranju svojih raketa i uređaja. Taj im program samo dodirom ekrana može iznimno komplicirane dijelove raketa prikazati u tri dimenzije, onda ih može okretati, uvećavati, umanjivati, zamjenjivati im i dodavati dijelove, znači kao AutoCAD, onaj program za arhitekte, manipulirati na ekranu i onda ih, kad su gotovi, 3D isprintati. I na kraju tog videa Musk danas, dakle praktički danas u 2013. znači zaključuje kako je ovaj softver u kombinaciji sa moćnim kompjuterom na kojem radi revolucionalizirao proizvodni dizajn u 21. stoljeću. Znači, Elon Musk sa svim mogućim investitorima za sebe na zapadnoj obali Amerike u 2013. godini govori o revoluciji u proizvodnom dizajnu, a Tesla je sve to što je Musk ima na računalu imao u svojoj glavi kao mogućnost 100 godina ranije. Tesla onda opisao jednu zanimljivu nuspojavu te svoje stalne mentalne angažiranosti. Rekao je: neprestano mentalno naprezanje razvilo je moje sposobnosti opažanja i dovelo me do otkrića velike važnosti. Primijetio sam kako je izgledu slika koja mi se prikazuju pred očima uvijek prethodila neka stvarna vizija scena pod posebnim i općenito vrlo iznimnim uvjetima, te sam svaki puta bio prisiljen
prisjetiti se tog izvornog impulsa. Znači, te slike koje su mu dolazile i pokazivala se, on ih je već ranije vidio, ali uvijek pod nekakvim vrlo neobičnim okolnostima, kad je bio uzbuđen. Nakon nekog vremena, taj mu je napor traženja izvornog impulsa, jer kako mu se slika pojavila, onda je počeo razmišljati, čekaj, gdje sam ja to vidio, pa bi mu se opet pojavila, pa je razmišljao gdje sam ja to vidio. Kako mu je taj proces postao automatski, sa sve većom lakoćom je počeo vidjeti uzroke tim slikama, znači i razlučiti uzrok i posljedicu. I onda je primijetio na svoje vlastito iznenađenje da baš svaka misao koja nastaje u njegovom mozgu je sugerirana nekim vanjskim podražajem kojeg su percipirala njegova osjetila. I ne samo misli, već su i njegove akcije, znači kretanja u prostoru, bile potaknute na taj način. Znači, počeo je razmišljati, da, odnosno on kaže, tu čak postalo mi je savršeno jasno kako sam ja tek takozvani automaton obdaren mogućnošću gibanja u prostoru, koji neprekidno samo prima informacije i odgovara na te poticaje dobivene putem osjetila i razmišlja, a zatim se i ponaša samo kao reakcija na te poticaje izvana. Znači, Tesla ovdje sugerira mogućnost kako su ljudi tek neka vrsta vrlo naprednih robota sa cjelokupnom informacijom o načinu svojih reakcija i ponašanja u vremenu i prostoru, možda već unaprijed zadanom za svaki mogući vanjski stimulus, koji onda zapravo nazivamo nečijim karakterom, jeli? To nenadano razumijevanje Tesla je dalo ideju za čitav današnji koncept robotike. Znači, on je bio i pionir robotike temeljem upravo ovog problema s kojim se nosio. A on će, dakle, dominirati 21. stoljećem robotika. A Tesla je robotiku nazivao umjetnošću teleautomatike. Zapisao je kako je praktičan rezultat njegove spoznaje u umjetnosti teleautomatike, koja je do sada razvijena na vrlo nesavršen način. Međutim, njezine će se latentne perspektive vremenom iskazati. Već godinama planiram izradu samokontrolirajućih automatona, te vjerujem kako je moguće razviti mehanizme koji će učiniti da se ti automatoni ponašaju kao da posjeduju razum u određenoj ograničenoj mjeri. To će dovesti do revolucije u mnogim komercijalnim i industrijskim djelatnostima. Znači, on je ovo što se danas događa sa robotizacijom industrije, on je to već predvidio znatno ranije i doista se ti roboti ponašaju kao da imaju razum. Znači, sad smo već čuli za dva Teslina simptoma, sinestetičke probleme i mogućnost rotacije u mozgu 3D objekata. Imao je on i treći simptom, a to su bili ti neobični bljeskovi svjetla koje je viđao, a koje je nazivao svojim najčudnijim i najteže objašnjivijim osobnim iskustvom. Zapisao je kako za razliku od projiciranih slika, tim bljeskovima nikada nije uspio ovladati. Znači, na njih nemamo nikakvu kontrolu. Pojavljivali bi se kad bi se zatekao u opasnoj ili vrlo neugodnoj situaciji ili kad bi bio silno uzbuđen. U najgorim bi slučajevima vidio zrak oko sebe kako se pretvara u goruće plamene jezike. Intenzitet tih neželjenih bljeskova pojačavao se čak vremenom, a maksimum su ti bljeskovi dosegli kada je Tesla navršio 25 godina. Međutim, čak i u ranim 60-ima kad je pisao ovu knjigu, Tesla je navodio kako mu se ti bljeskovi i dalje povremeno nevoljno pojavljuju u vidnom polju, obično kad mu sine neka nova uzbudljiva ideja, ali su znatno manjeg intenziteta nego što je bio navikao. E sada, šta su ti bljeskovi mogli biti? Ja sam se bacio u pretraživanje baze podataka medicinske literature da pokušam shvatiti što je moglo mučiti Teslu ovdje. Od nekoliko mogućih uzroka pojava svjetlucanja ili bljeskova u vidnom polju, lako sam isključio većinu jer se javljaju ili u puno starijoj dobi nego što je Tesla opisao, ili kao komplikacija bolesti koje Tesla još uopće nije mogao imati s 25 godina. I apsolutno najvjerojatnije objašnjenje, gotovo jedino objašnjenje za njegove probleme je takozvana retinalna migrena ili okularna migrena. Radi se o kratkotrajnim napadima bljeskova ili čak sljepoće koji mogu biti zastrašujući za osobu koju zahvati. Dakle, uvijek su zastrašujući, tako ostati naprasno bez vida ili imati neke bljeskove, ali su uglavnom zbilja potpuno bezopasni i vid se ubrzo vrati. Radi se zapravo o migreni bez glavobolje takozvanoj, a uzrok bljeskovima je naglo stiskanje sitnih krvnih žila odmah iza oka ili u mrežnici, koje na tom mjestu prokrvljuju vidni živac. Tesla je zapravo opisivao kako mu se bljeskovi pojavljuju kad god je osjetio naglo uzbuđenje, bilo zbog opasnosti ili neke svoje nove ideje. Tada mu se u krvi morala naglo povećati koncentracija adrenalina i dovela do stiskanja i sužavanja žila, pogotovo tih perifernih. Pojačavanje učinka adrenalina na krvne žile sve do završetka rasta i razvoja je nešto što se također očekuje, a Tesli su se pojačavali do 25. godine, a kasnije slabljenje ili učenje tog hormona starenjem, znači to je sve vrlo konzistentno s onim što je Tesla precizno opisao za nas u budućnosti, da to pročitamo i razumijemo što, s čim se nosio.
Za adrenalin on nije mogao znati. Adrenalin je bio otkriven tek 20 godina ranije, ali nije bio javno dostupan niti medicinski. A očne manifestacije migrene se u medicini razmatruju tek u godinama nakon drugog svjetskog rata, znači nakon što je Tesla već umro. Nije to mogao znači ni on naći u literaturi. Retinalna migrena se počinje prepoznavati u literaturi kao poseban fenomen tek zapravo 1970. godine. Znači Tesla je umro nikad ne saznavši znanstveno objašnjenje za ovaj simptom koji ga je čitavog života plašio i mučio. I vjerujem da se on može nakratko vratiti, da ako mu želimo reći jednu stvar, ja vjerujem da bi to bila ova da je imao retinalnu migrenu i da mu to objasnim. Mislim da bi to najviše cijenio ako ga neko sretne negdje u nekoj čudnoj situaciji. Uz nevoljne prikaze slika, mentalno manipuliranje tim 3D objektima i te bljeskove svjetla, Tesla imao i četvrti simptom koji nam je detaljno opisao. Ovaj simptom je inače znatno češći među ljudima, to su specifične fobije i opsesivno-kompulzivne radnje. Tesla je zapisao kako je neke od njih mogao razumjeti i povezati s prethodnim iskustvima, ali druge nije. Recimo, imao je silnu nesklonost ženskim naušnicama. Grozio se ženskih naušnica i to žestoko, a posebno ako su bile biserne, jer biser je uopće nije mogao podnijeti. Broševi i narukvice su mu bili lijepi, a nije ga smetao ni sjaj kristala. Znači, on je razmišljao zašto ga to smeta, ovo drugo ga ne smeta. Znači, bilo je samo važno da svi sjajni objekti moraju imati oštre rubove i ravne površine i onda ih je mogao podnositi, a ne kao biseri koje nije. Kaže isto tako da nikad ne bi dotakao kosu druge osobe, osim možda ako ga neko natjera uperivši u njega revolver. Užasavao se breskvi, kamfora. Od kamfora, kaže, i breskvi bi mogu dobiti temperaturu odmah. A te su ga verzije pratile i u starosti. Ako bi ispustio komad papira u neku tekućinu, osjećao bi užasno nelogodan okus u ustima. Uvijek je brojao sve svoje korake dok je hodao i uvijek je računao volumen tanjura iz kojih je jeo i šalica iz kojih je pio, pa čak i volumen komada hrane. Sve uopće što je Tesla ikad radio, recimo bilo kakvi njegovi pokreti ili akcije, moralo je biti djeljivo s brojem 3. Ako nije bilo djeljivo s brojem 3, morao se vratiti sve odraditi iz početka, čak i ako bi to trajalo satima. U odrasloj dobi suštinu uživanja našao je u kartanju i kockanju, a u drugom razdoblju počeo je i pušiti, a u trećem prekomjerno piti kavu, ali je onda morao napustiti zbog preskakanja srca. E sad, ovo je ovako smiješno pomalo, a možda vam je i poznato. Što mislite, otkud bi vam moglo biti poznato? Sjećate se onoga kuc, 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 peni, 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 znači 3 puta? Onaj Sheldon Cooper u teoriji velikog praska, on je razvijen kao lik, kao stereotip osoba sa Aspergerovim sindromom, znači tim blagim oblikom autizma. Sve se ove Tesline obsesije i prisilne radnje zapravo iznimno dobro uklapaju u teoriju o Aspergeru, a tijekom knjige vidjet ćete broj dodatnih dokaza samo će rasti. Sjetite se Sheldona Coopera, on ne razumije sarkazam, moraju mu uvijek objašnjavati. I sad zamislite ako se Edison doista šalio s Teslom, iako je Tesla njemu bio malo smiješan, takav kakav je bio, i kad mu je obećao velik novac za odrađivanje zadatka, a Tesla ga je shvatio doslovno jer zbog Aspergerova sindroma nije razumio da je Edison bio sarkastičan, i možda je zato onda pobjesnio kad mu Edison nije platio. Možda je upravo u Aspergerovu sindromu kod Tesle i nerazumijevanju šala i sarkazma ključ jednog od najpoznatijih sukoba dva znanstvenika u povijesti. Ono što sam ja osobno primijetio kao zajedničku osobinu svih ljudi sa Aspergerovim sindromom koje sam osobno upoznao, a upoznao sam ih puno više nego većina ljudi, jer sam ko dijete sudjelovao na dosta natjecanja iz matematike i fizike, i tamo se uvijek nađe netko, dvoje, troje djece sa tim Aspergerom i sve nas pobjede. I s druge strane, također u znanosti imate sve koji se bave analizama ogromnih količina podataka ili velikih baza podataka, oni su idealni, mislim, za takve poslove. Znači, svi oni imaju jednu zajedničku crtu, a to je jedna silno izražena težnja općem dobru i rješavanju problema ljudi. Ukoliko imalo pretražite internet, pronaći ćete i brojne spekulacije kako bi heroji našega doba, znači Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Elon Musk, da bi svi oni također možda mogli imati blagi Aspergerov sindrom. I mislim da se o toj sklonosti rješavanju problema, kao i težnji općem dobru i napretku, možda malo premalo govori kad se spominje Aspergerov sindrom. Tesla je bio izuzetan primjer takve osobe, gotovo opsjednute radom za opće dobro svih nas i napredak cijelog čovječanstva, o čemu ćemo vidjeti brojne dokaze u daljnjem tekstu.
Tesla je završio svoj prvi autobiografski zapis rečenicom. Nakon završetka studija na Politehničkom institutu i sveučilištu, doživio sam potpun živčani slom i dok me bolest držala, primijetio sam mnoge fenomene koji su bili doista čudni i nevjerojatni. Ova završna rečenica prvog dijela njegove autobiografije je neobična, jer značajan dio prvog eseja je razvijao kako bi nam prenio svoje zadovoljstvo stečenom snagom, volje i samodisciplinom kojim je pobjedio sve te svoja ograničenja. Ali zašto je onda i kako doživio slom živaca i zašto je to odjednom spomenuo na tom mjestu? Sad ćemo vidjeti. Znači, idući nastavak otvorio je najavom opisa nekih od tih fenomena, jer ih smatra od mogućeg interesa studentima psihologije i fiziologije, ali i zato što je to razdoblje agonije imalo kasnije velik utjecaj na njegov daljnji mentalni razvoj i djelovanje. Tesla je pohađao gimnaziju u Karlovcu. Tamo je živio s jednom od svojih tetki koja je bila udana za pukovnika u vojsci. Za njihov dom rekao je kako ni jedna utvrda pod opsadom u povijesti ratovanja nije bila pod strožom disciplinom nego ta kuća. Zapisao je kako su ga hranili kao kanarinca te da je bio vrlo mršav. Jednom se protivno želi roditelja iskrao iz te kuće i vratio u Gospić, ali je loše to naravno napravio, bila je epidemija kolere. Zapisao je: bilo mi je nevjerojatno koliko su ljudi bili apsolutno ignorantni prema uzrocima ove pošasti koja je posjećivala našu zemlju u razmacima 15 do 20 godina. I doista, to je još uvijek bilo 19. stoljeće koje je zabilježilo 6 velikih svjetskih pandemija kolere, znači da je bilo je i u Gospiću. Dakle, ljudi su mislili kako otrovni mikroorganizmi su prisutni u zraku i ispunjavaju ga smrdljivim mirisima i dimom. A u međuvremenu svi su pili zaraženu vodu i umirali kao snoplje. Znači, nevjerojatno, ali nitko tada u Gospiću, koliko god je to sad već morala biti peta ili šesta pandemija kolere, u doba kad je Tesla bio u gimnaziji, nitko nije znao da se ne smije, da se mora prokuhavati voda ako se želi spriječiti kolera. I nažalost, evo, Tesla je dobio koleru već prvog dana svog dolaska u Gospić i iako je preživio najgoru krizu u ranoj fazi, bio je prikovan za krevet još 9 mjeseci. Znači, 9 mjeseci nakon kolere on još ležao i bio toliko slab da se jedva mogao pomicati. Sva je njegova energija bila potpuno iscrpljena, te se drugi puta u svom životu našao na pragu smrti. Prvi puta se skoro utopio, to isto opisao. I sada, sklopio je pakt sa ocem. Otac je toliko želio da Nikola preživi, a htio ga je za svećenika učiti, valjda jer se bojao da se neće snaći u svijetu, a da mu on tu može pomoći. Međutim, Tesla je silno htio biti inženjer i zapravo je tu došlo do jednog prijelomne situacije. Otac je obećao Tesli da ako ozdravi, da će ga poslati u Graz u Politehničku školu da uči za inženjera. I kad je Tesla konačno se riješio ovog pukovnika i njegove tetke i roditelja i došao prvi put sam u Graz, postao je maničan. Znači, osim što je učio cijele dane od samo 4 sati spavanja, položio je sve ispite znatno ranije i bolje od svih drugih, a manija se udruživala sa obsesivno-kompulzivnim simptomima. Kako mora završiti baš sve što započne, jer je to vrlo jedna česta stvar isto kod Aspergerovog sindroma. Znači, ti ljudi ne smijete ih prekidati da govore, jer oni moraju, imaju obsesiju da moraju završiti sve što su započeli, bila to rečenica ili neki posao ili nešto. Tesla je napravio veliku pogrešku, počeo je čitati djela Voltera. Nakon što je pročitao prve dvije knjige koje su mu se svidjele, doznao je od knjižničara kako je Voltaire ostavio skoro 100 debelih svezaka tiskanih sitnim slovima, jer je, kako Tesla navodi, to čudovište je pisalo ispijajući točno 72 šalice crne kave svaki dan. Znači, moguće je da je i Voltaire imao Aspergerov sindrom. Nažalost, morao sam to sve pročitati, ali kada sam odložio i posljednji svezak, rekao sam samome sebi: nikad više. Evo, znači, još jedan znak Aspergera ovdje. Onda je napisao: instinkt je nešto što nadilazi znanje. Bez sumnje imamo u mozgu određene finije niti koje nam omogućuju percepciju istine i kada su logička dedukcija ili pak bilo koji drugi voljni napor mozga sasvim beskorisni. To je zapisao nakon što mu je profesor rekao kako struja može biti samo istosmjerna, a ne može biti izmjenična, te je usporedio Teslin prijedlog, dakle, na toj gimnaziji o izmjeničnoj struji, kao da se sila koja neprekidno povlači u jednom smjeru, kao što je gravitacija, nekako uspije prevesti u rotacijsku silu. I Tesla se tu naljutio, jer ga je ovaj ismijao, i to je isto jedna stvar kod Aspergera, da se ti ljudi užasno lako naljute, i onda se zaintače. I on se zaintačio i zapustio izgleda sve drugo i posvetio se samo tom problemu izmjenične struje, ali nije ga uspio tada još riješiti, imao je samo 17-18 godina, i očito je zapustio sve drugo i otac je vidio opet problemi s njime i preselio ga je u Prag.
E sada u Pragu je opet počeo studirati, međutim odjednom kaže, tamo sam odjednom promijenio poglede na život i sažalio se na svoje roditelje i ispisao sam se za studije u Pragu. Znači on nije završio niti politehničku školu u Gracu, a niti studiju u Pragu. Kaže jer je mislio kako se roditelji previše žrtvuju, a on ne postiže željene rezultate. Otišao je u Budimpeštu gdje su instalirali nove američke telefonske sustave, dakle tam je tek uvođen telefon, i ovdje je doživio opisani slom živaca. Znači sad smo napokon došli do tog sloma živaca. Kaže kako ono što je proživio nadilazi granice vjerojatnog. Uvijek je imao izrazito bolji vid i sluh od ostale djece, kaže, i to je još jedan simptom Aspergera. I kaže kako uvijek jasno vidio objekte u velikoj daljini koje druga djeca nisu, te nekoliko puta u djetinjstvu spasio svoje suseljane jer je čuo pucketanje požara dok su spavali, te je digao uzbunu. Kaže kako je dosta kasnije u dobi nakon 40 godina, kad je jednu godinu otišao iz New Yorka vršiti eksperimente u Colorado, kako je mogao čuti grmljavinu na 900 km udaljenosti, a njegovi asistenti samo na 250. Međutim, kaže da je to ništa u odnosu na ono što mu se dogodilo u Budimpešti. Kaže da je doživio jedan potpun slom kada je mogao čuti kuckanje ručnog sata udaljenog 3 sobe od njega. Muha koja bi sletjela na stol izazivala bi tup udarac u njegovu uhu. Kočija koja je prolazila 3 ulice dalje zatresla bi mu čitavo tijelo. Fičuk lokomotive udaljene nekoliko kilometara doveo bi do vibriranja cijele stolice na kojoj je sjedio. To je njegov organizam vibrirao, pa tako je stolica. Krevet je morao postaviti na gumene jastuke kako bi uopće spavao, jer bi pod njime kako je hodao stalno podrhtavao. Znači sve buke izbliza i izdaleka odruživale su se čak i u izgovorene riječi koje bi ga plašile da ih nije uspjevao raščlaniti na komponente izvora buke. Znači zamislite kroz šta je prolazio u tom slomu. Kad bi prolazio ispod mosta, osjećao bi ogroman pritisak na glavu. U mraku se osjećao kao šišmiš jer je mogao osjetiti prisutnost predmeta pred sobom na udaljenosti do 4 metra nekim čudnim osjetom u svom čelu. Puls mu je varirao od vrlo sporog pa do 260 u minuti i bio je praćen podrhtavanjem čitavog tijela. Liječnik ga je tada liječio bromidom i kalijem, ali proglasio je njegovu bolest jedinstvenom i neizlječivom. Tesla će zapisati kako vječno žali što u to doba nije bio u rukama znanstvenika koji bi proučavali što mu se to događalo, jer izvukao ga je jedino volja za životom, iako nije očekivao kako će se od svega toga ikada moći oporaviti. Znači, on se bojao dok mu se to događalo kako je to to i da je to kraj. E sada, šta je to bilo? Iz gledišta današnje znanosti, ovo je takozvani sensory overload. Znači, to je vrlo dobro opisan još jedan fenomen koji je također specifičan za autistični spektar poremećaja, gdje jednostavno dolazi do preopterećenja senzorskih inputa, preopterećenja osjetima. I evo ga, znači, ovdje ću završiti prvi dio predavanja koji se tiču Teslinih vlastitih simptoma. Znači, on je opisao 4 tipa simptoma i niza je, i još onda taj sensory overload, i niza što od toga on jadan nije mogao znati što mu se događa. Evo, 100 godina kasnije mi sad možemo za sve od toga prilično jasno reći što mu je bilo. Međutim, Tesla nije samo tu se dotakao medicine, nego još 3 mjesta, još 3 druge stvari u svojoj knjizi. Prvo, dotakao se nadprirodnog, smrti i takozvane svemirske boli, kako je prozvao. Drugo, bio je, to nisam ni znao, pravcati pionir epidemiologije nezaraznih bolesti. I treće, bio je pionir globalnog zdravlja i razvoja. Mislim da to uopće nije prepoznato nekako danas od Tesla. Ja ću vam reći, ja sam to vrlo jasno mogao vidjeti s obzirom da se time i sam bavim. Znači, idemo prvo o ovom nadprirodnom smrti i kozmičkoj boli, što li je to? Znači, piše u svojim zapisima kako ga je enigma umiranja i smrti također zanimala, te se jako trudio pronaći bilo kakav dokaz za nadprirodno, te prisutnost duhova mrtvih oko nas, jer su mnogi oko njega u to vjerovali. No samo je jednom u cijelom životu imao iskustvo koje mu se odmah učinilo nadprirodnim. Kako je postao sasvim iscrpljen bdijući nad umirućom majkom kad mu je majka umirala, srušio se na ulici nekoliko kuća dalje, te su ga unijeli 2 kuće dalje u kuću. Dok je tamo ležao sasvim izmučen, pomislio je kako ako mu majka umre dok ne bude uz njeno uzglavlje, ona će mu sigurno dati neki znak. Pokušavao je ostati budan cijele noći, ali pred jutro je nakratko usnuo i usnuo je ugledao oblak koji je nosio anđeoske figure najveće zamislive ljepote, a jedna od tih anđela pogledala je na Teslu s puno ljubavi i polako poprimila izgled njegove majke.
Oblak je polako prošao kroz sobu i ispario, a uzbuđenje iz ovog sna Tesla je čuo nevjerojatno divnu pjesmu u višeglasju umilnih glasova. Odjednom je postao siguran kako mu je majka upravo umrla i poslala poruku da odlazi na drugi svijet. Ljudi u kući u kojoj je bio su mu potvrdili da mu je majka te noći umrla. Tesla je silno mučilo to iskustvo jer ga nikako nije mogao razumno objasniti sve dok se nije vratio u tu istu kuću i shvatio da je tamo u jednoj sobi dok su ga nosili u polusvijesti ugledao repliku slike poznatog slikara koja je predstavljala neko godišnje doba te prikazivala oblak i anđele točno kakvih im je on vidio u snu. A nadalje, od djece iz sela doznao je kako su u obližnjoj crkvi taj dan pjevali ranu misu na uskršnje jutro, a on je to mogao čuti i na većoj udaljenosti i to je objasnilo muziku koju je čuo. Temeljem tog iskustva Tesla odlučno tvrdi kako u čitavom životu zapravo i nije naišao na fenomen koji bi mu se činio nadprirodnim i ne bi ga mogao objasniti. Znači, ovo je bilo jedino, ali i to je uspio, kakav je bio perceptivan, objasniti. Međutim, u cijeloj sam knjizi našao ipak jedno mjesto gdje on najbliže u svojim zapisima dolazi nadprirodnom fenomenu, iako ga ne smatra nadprirodnim, već jednostavno izvan dosega tadašnje znanosti. A to je kada govori o takozvanoj svemirskoj boli. Tesla kaže kako je primijetio da kad god je njemu osobno ili njemu bliskoj osobi ili nekom cilju kojem se posvetio bila učinjena neka velika nepravda, Tesla bi iskusio bol koju je nazivao dubokom svemirskom boli u nedostatku nekog boljeg opisa. Zatim bi se bez iznimke onima koji su mu nanijeli takvu bol dogodilo nešto jako loše ili čak užasno. To je objašnjavao time što smo svi na neki način povezani našom biološkom građom i krećemo se u zajedničkom mediju atmosfere, a akcije su nam usmjerene samo održanju. U tom smo pogledu kao roboti, automatoni povezani svi međusobno na neki nevidljivi način. Stoga kad se nekome te fine niti u mozgu počnu biti defektne i on počne težiti destrukciji drugih, ali time i samoga sebe, nanosit će drugima kozmičku bol koja će se proširiti kroz tu nevidljivu mrežu i na kraju vratiti samom izvoru negativnog impulsa i pogoditi njega sam. Znači, to je bilo nešto što Tesla nije mogao objasniti, ali je naslučivao kao mogućnost. Sada, treća stvar o kojoj bi volio reći par riječi je što me silno iznenadilo u otvaranju drugog Teslinog autobiografskog eseja. On je bio pravi pionir epidemiologije. Naveo je kako prije opisa onog svog sloma želi razmotriti njegove uzroke i tu se dao u svoja razmišljanja o medicini. Dakle, navodi kako je na ranog djetinjstva bio spletom ovih okolnosti koje su ga mučile silno introspektivan i usmjeren na sebe kako bi sam sebe što bolje upoznao. Kasnije je shvatio koliko vrijednost poznavanja samoga sebe ima i u zaštiti svog vlastitog života i zdravlja kao i u ostvarenju željenih postignuća. Zapisao je kako većina ljudi toliko zadubljena u stalne podražaje koje im nudi vanjski svijet da postaju potpuno nesvjesni svega što se zbiva u njima samima. Te smatra kako je baš to uzrok milijuna preranih smrti u svijetu. Što više, čak i oni koji se nastoje čuvati, prečesto čine pogrešku izbjegavanja umišljenih opasnosti, dok zanemaraju stvarne opasnosti. A ono što vrijedi za pojedinca, kaže Tesla, vrijedi najčešće i za cijelo stanovništvo. Tu sad on postaje pravi epidemiolog jer ukazuje kako je u tijeku drastična mjera, a to je bila prohibicija alkohola u cijeloj Americi, dok niko pritom ne vodi računa o rizicima pijenja kave, čaja, duhana i žvakačih guma. Svoja pionirska epidemiološka razmatranja Tesla je učvrstio navodom kako je tijekom svojih studentskih dana u Beču, gradu kojeg je nazivao domom svih ispijača kave, otišao u javni registar smrtnih slučajeva i tamo iz nekrologa izračunao kako smrti zbog srčanih bolesti dosežu čak do 2/3 svih uzroka smrti u Beču. Znači, aktivno je proveo pravo epidemiološko istraživanje uzroka smrti među stanovništvom Beča. Evo, zbilja nisam mogao očekivati da se upuštao u tako nešto i onda je iznio niz hipoteza o vodećim uzrocima. Da vidimo, znači, kaže ovako. Očekuje da zbog kave, da kava uzrokuje aritmije srca te zbog toga smrti. Dakle, to je bio u krivu. On, ja mogu razumjeti da on pio kave i da mu je srce preskakivalo i da se toga bojao,
ali nije mogao znati da se zapravo bolesti srca uzrokuju smrt začepljenjem arterija srca ili možda onim neprepoznatim raznim kongenitalnim malformacijama ili posljedicama reumatske groznice kasnije i tako. I slično je mislio i za čaj i kaže ova ukusna super pića super podražuju i iscrpljuju fine niti u mozgu. Također ozbiljno utječu na arterijsku cirkulaciju i trebalo bi u njima uživati vrlo odmjereno jer su njihovi štetni učinci polagani i neprimjeti. To je donekle točno. Međutim, kaže, duhan s druge strane pogoduje lakim i ugodnim mislima, pa time oduzima intenzitet razmišljanja i koncentraciju koji su neophodni svakom energičnom i originalnom umnom naporu. Znači, Tesla opasnost od duhana primarno vidi kao oduzimanje intenziteta razmišljanja i pogodovanje lakim i ugodnim mislima. To je za njemu ga najveći grijeh duhana. Nije bio svjestan da je duhan puno, puno opasniji tako što izaziva rak. Jeli? Kaže dalje, žvakača guma pomaže na kratko, ali ubrzo iscrpljuješ sustav žlijezda te uzrokuje nepopravljivu štetu, a o gađanju koje vremenom izaziva ne treba ni govoriti. Znači, tu je Tesla mislio da su žvakače gume silno opasne. Evo, one su preživjele do danas. Alkohol je u malim količinama odličan tonik, ali otrovan je kada se unosi u velikim količinama, bez obzira je li to u obliku viskija ili se proizvodi u želucu iz šećera. Znači, vidio da je alkohol opasan, ali nije proizvodnja alkohola u želucu i šećera ništa što nas danas brine. Iz ovih njegovih riječi trebate razumjeti koliko je medicina bila nepojmljivo nazadna u Teslino doba. Nismo još imali ni antibiotike, ni cjepivo u širokoj primjeni. Zaraziti ste se mogli svaki dan putem unešene pokvarene hrane, nečiste vode, pokvarena mlijeka, pive, dodira s oboljelima, zrakom, ubodom komarca, buhe. Postoje znači nebrojen niz načina koji su prijetili, a o nezaraznim se bolestima zapravo malo ko brinu. Evo Tesla možda među prvima. Razumljivo je naravno i kako je njega u tim stadijima ekscitiranosti prije svega brinulo to preskakanje srca i da je on isto ipak prilično iz svoje perspektive o tome svemu pisao. Zanimljiva je ta njegova usmjerenost na zdravlje mozga. Optužio je kavu i čaj za iscrpljivanje finih niti u mozgu, iako danas znamo da se ništa slično tome ne događa. Evo ga. Onda, da vidimo dalje. Znači, najrazumnija zapravo u današnje doba zvuči njegova hipoteza o tome kako je alkohol u malim količinama odličan tonik, ali je otrovan kad se unosi u velikim količinama. Međutim, danas ipak znamo čak temeljem najvećih istraživanja do sad provedenih na golemim uzrocima kako nema tih malih količina alkohola koje bi bile blagotvorne. Alkohol je jednostavno otrovan za biološke sustave i štetan je i toksičan za stanice u bilo kojoj količini. Ali to ne znači da će te male količine imati presudan učinak na nečije zdravlje kad uzmete u obzir sve druge probleme, a i organizam se lako regenerira. Ipak rekao je nešto vrlo zanimljivo. Ne smijemo zanemariti kako svi ovi veliki eliminatori zapravo pomažu prirodi. Znači, veliki eliminatori, to su njegovi rizični faktori. Znači, alkohol, duhan, žvakače gume i ostalo, jeli? Znači, ne smijemo zanemariti kako svi ovi veliki eliminatori pomažu prirodi da održava svoj strog, ali pravedan zakon o preživljavanju najzdravijih. Javnozdravstveni radnici trebali bi imati na umu vječitu perverznu sklonost masa biranju laissez-faire pristup nad nametnutim suzdržavanjem. I to je izrazito. Točno taj problem je persistira i do danas. Ljudima je jako teško ih navesti na nekakvu disciplinu kad o vlastitom zdravlju. Puno lakše se svi preklone, jednostavno neka bude kako bude. Jeli? Dobro. Kaže Tesla, apstiniranje mi nije uvijek godilo, ali našao sam veliku nagradu u vrlo ugodnim iskustvima koje sam tijekom života iskusio. I nakon 60. godine mogao je čitati mali tisak s prilične udaljenosti, a sva odijela pasala su mu kao rukavice već 35 godina tijekom kojih njegova tjelesna težina nije varirala niti 1 kilogram. I tu je Tesla itekako dobro prepoznao što je zdravo za čovjeka, znači prepoznao je kako disciplina, navike, dakle odustajanje od raznih štetnih učinaka i održavanje tjelesne težine itekako dobro djeluju na ljudsko zdravlje. Znači, tu je bio više nego u pravu i dan danas ne bi niko ništa drugo preporučio. I sad konačno dolazimo i do četvrtog, meni zapravo najvećeg mogućeg iznenađenja. Tesla je napisao, dakle, kad smo već završili autobiografske zapise, sad smo prošli kroz svih šest, dolazimo do jednog eseja kojeg je on napisao, a nazvao ga je O problemu povećanja energije čovječanstva.
Znači, Tesla je kao fizičar uzeo formulu za kinetičku energiju, ako se neko još sjeća, to je jedna polovica puta masa puta brzina na kvadrat, i pokušao je primijeniti na čovječanstvo, jer je rekao da je zapravo naša uloga da se kinetička energija čovječanstva cijeloga što više poveća. Znači da svi ljudi trebaju imati maksimalnu moguću energiju. I šta je sad rekao? Rekao je tako, čovječanstvo ima masu. Znači da kad uzmete sve ljude zajedno i koliko su teški, to je masa čovječanstva. Ali kako nije sasvim siguran šta je točno brzina, ali kaže, kad imate kuglu za kuglanje koja miruje, ona još uvijek ima svoju toplinu, jer čestice u toj kugli još uvijek jure i sudaraju se jedne s drugima, pa znači postoji neka unutarnja brzina. A da tako je, mora imati i čestice koje tvore sve ljude, što znači da ljudi su to doba, kad gledate koliko je bilo ljudi i koliko je bila prosječna težina, vjerojatno imali 75 milijardi kilograma. Danas vjerojatno imaju barem 10 puta toliko, možda ili 7-8 puta toliko, 100 godina kasnije. Znači, on je uzeo masu čovječanstva kao 75 milijardi kilograma i sad je počeo spekulirati o brzini i kako zapravo povećati onda kinetičku energiju čovječanstva. I rekao je kako postoje tri problema koja treba riješiti kako bi se bitno povećala energija čovječanstva. Znači, stvarno malo neobično razmišljanje, ali vrlo široko i zanimljivo. Znači, razmišljati o globalnom zdravlju i globalnom razvoju cijelog čovječanstva sa perspektive fizike i kinetičke energije. Kaže ovako Tesla, i zapravo je nevjerojatno koliko je to usklađeno s onim što se kasnije doista događalo i što danas, dan danas radi Svjetska banka, Svjetska zdravstvena organizacija. Znači, prvi problem je rekao, prvi problem je moramo povećati masu čovječanstva. I kaže, zagovarava zadovoljavajuću prehranu za sve ljude, brigu o zdravlju, umjerenost i regularnost navika, promoviranje braka, veliku usmjerenost i pažnju na djecu, te pridržavanje religijskih preporuka i učenja, kao i održavanje dobre higijene. On kaže da se tim pristupom će se povećati masa čovječanstva, ljudi neće umirati, ostajat će živi i bit će teži i veći. Jeli? Mišićnu masu je smatrao masom manje brzine, a moždanu masu masom veće brzine. Rekao je kako 1000 puta više ljudi umire zato što piju nečistu vodu nego od svih poroka zajedno. I tu je vjerojatno bio tada i u pravu, to je tad bila i istina. Održavanje osobne higijene smatrao je moralnom dužnošću čuvanja tijela, koje je čudesan poklon kojeg smo svi dobili. Također prepoznaje kako, i to je ispravno, kako milijuni ljudi umiru zbog nedostatka hrane, i to ne samo količinski, već i kvaliteta hrane da je važna. Znači, to je isto napisao, jer hrana mora sadržati sve potrebne nutrijente. Smatrao je kako jedenje mesa dodaje čovječanstvu masu manje brzine, znači onu mišićnu masu, te nije moralno prema životinjama, pa je bolje jesti povrće za koje je smatrao kako se ugrađuje u moždanu masu. Naravno, to nije baš točno, ali vidite, znači, Tesla je bio vegetarijanac i mislio je da kako mu povrće se ugrađuje izravno u mozak, a kako se meso ugrađuje u njegove mišiće, to mu nije bilo toliko važno. Predvidio je kako će jednom biti moguće proizvoditi sasvim umjetnu hranu, iako mu se u njegovo doba takav eksperiment činio preopasnim. No bio je zainteresiran za manipuliranje sastava tla kako bi se pospješilo dobijanje hrane iz svih vrsta biljaka. Znači, zamislite o čemu je sve taj čovjek razmišljao. Razmišljao o tome kako povećati ljudsku masu čovječanstva i to poboljšanjem tla. Čak je razmišljao i o umjetnoj hrani. Znači, da je znao o genetici, više vjerojatno bi bio pionir i genetski modificirane hrane. Dakle, nevjerojatno, evo. Znači, drugi problem je bilo, onda kaže, kako reducirati sile otpora ili pak trenja koje usporavaju brzinu gibanja čovječanstva unaprijed. Ovo mi je jedno od najsimpatičnijih njegovih poglavlja, danas ne bi bilo politički korektno, ali je jako zabavno. Kaže, ovdje Tesla kaže, sila koja retardira gibanje čovječanstva unaprijed je djelomično sila trenja, a djelomično sila koja djeluje u suprotnom smjeru. Kako bih ilustrirao ovu razliku, navešću kao primjer neznanje, glupost i imbecilnost kao neke vrlo jasne sile trenja, to jest otpore koji nemaju baš nikakvu jasnu tendenciju usmjerenja. A za razliku od njih, sektaštvo, ludilo, autodestruktivnost, religijski fanatizam su jasne sile koje djeluju protiv napretka, to jest imaju jasnu tendenciju usmjerenja suprotnog napretku. Kako bi se umanjilo značenje ili potpuno nadišlo djelovanje ove dvije retardirajuće sile, Tesla kaže kako su potrebna dva sasvim različita pristupa. On kaže ovako,
Gledajte, meni je jasno što bi neki fanatik mogao učiniti, pa je moguće protiv toga djelovati preventivno. Može ga se prosvjetliti, uvjeriti, usmjeriti u drugom pravcu, pretvoriti njegove slabosti u snagu. Međutim, čovjek nikad ne zna i nikad ne može znati što jedna budala ili imbecil može učiniti. Stoga mu treba pristupiti kao prema inertnoj masi bez pameti koja može učiniti bilo što. I kaže sad ovako, zato suprotna, to jest negativna sila, uvijek podrazumijeva barem nekakvu kvalitetu, čak ponekad i prilično veliku, samo što je pogrešno usmjerena pa treba pronaći način kako joj ispraviti smjer. Ali zbunjena masa tupana koji proizvode trenje dovest će do neizbježnog gubitka energije. I sada tu vam moram reći jednu stvar, jedna od najpametnijih stvari koje sam ikada čuo i pokušao sam se držati je da ljudi koji su zapravo izuzetno pametni imaju Ahilovu petu koja ih uvijek dođe glave, a to je da pomisle kako im ljudi koji nisu toliko pametni u vlastitom timu ne mogu napraviti preveliku štetu. Ali ne kaže se bez veze da što jedan lud pokvari, 100 mudrih ne može poslije popraviti. Znači, ako vidite da je neko zbilja takav, nemojte ga u svoj tim nikad. Nemojte, jednostavno, nemojte tu puno sentimenta. No dobro, stoga je rješenje za drugi problem pretvoriti sve negativne sile u pozitivne, a količinu nerazumnika koji izazivaju trenje smanjiti po svaku cijenu. Tesla predlaže kako to treba učiniti putem obrazovanja masa i različitih pristupa osiguranju trajnog mira u svijetu. Znači, strašno puno je napisao u ovim svojim zapisima o miru, neću ja sad o tome jer to nije toliko medicina, ali strašno puno se bavio mirom, a bavio se mirom upravo zato što je mislio kako je mir najvažniji način da se ta retardirajuća sila ljudskoj energiji, dakle, na neki način smanji. I treći problem, kaže, kako povećati sile koje ubrzavaju ljudsku masu. I on ovdje sad priča o čitavom ekosustavu mašina i strojeva koje omogućuju ljudima znatno sigurniji i zdraviji i lakši život, a to je zapravo zato što za njih obavljaju ogroman posao i rad, a pogonjeni su energijom koja se u to doba još uvijek najviše temeljila na fosilnim gorivima i ugljenu. Jeli? Čim bi nestalo nafte ili ugljena, ili danas ako bi nam nestalo struje, shvatili bismo koliko smo svi zajedno ovisni o našim životima, o radu cjelokupnog sustava tih uređaja i koliko nam oni čine to lakšim. Dakle, ono što je sad zbilja fascinantno je što Tesla zaključuje kako su tri rješenja za tri velika problema povećanja ljudske energije sadržane u tri riječi. Hrana, mir, rad. Mnoge je godine razmišljao o tim problemima i pitanjima samo kako bi na kraju došao do istog rješenja kojem su ga učili već u najranijem djetinjstvu, kaže. I zapisuje, te tri riječi su tri ključne tipke za sviranje muzike kršćanstva. Njihovo su znanstveno značenje i svrha postali jasni tek u mojoj poznoj dobi, kaže Tesla. Hrana je potrebna kako bi povećala masu čovječanstva, mir kako bi smanjio sile otpora na najmanju moguću mjeru, a rad kako bi povećao sile koje ubrzavaju gibanje ljudi. To su jedina tri moguća rješenja za velik problem, a sva tri imaju jedan zajednički cilj, povećanje energije čovječanstva. Kad je to spoznao, nije se mogao prestati čuditi koliko je duboko mudra i znanstveno utemeljena kršćanska vjera, te koliko je praktična u svom pristupu. Čak se usudio reći kako zaključuje da je kršćanstvo moralo doći do ovih rješenja kroz duge godine promatranja i zaključivanja o zakonitostima koje vrijede za cijelo stanovništvo, dok mu se činilo kako su druge religije bile više utemeljene na apstraktnim vjerovanjima nego na iskustvenim stvarima. I sada za kraj, kako je onda razmišljao o uspjehu i procjenjivao svoj život sa 63 godine? Završio je svoje zapise ovim riječima. Čovjek vjeran znanosti ne teži ostaviti traga među drugim ljudima odmah. On ne može očekivati da njegove vrlo napredne ideje drugi ljudi razumiju i prihvate u kratkom roku. Njegov je rad sličan čovjeka koji sadi mladice drveća. On to čini za neka buduća vremena. Stoga je dužnost znanstvenika tek postaviti temelje za one koji će doći nakon njega i uputiti ih u pravom smjeru. Znanstvenik samo živi, radi i nada se. Evo, u tim riječima Nikole Tesle, koji je na neki način zaokružio čitavu njegovu filozofiju, puno razmišljanja o međuljudskim odnosima koja su još i danas vrlo zanimljiva, nema ni naznaka o uspjehu u znanosti kao takmičenju protiv drugih, grabežu za prisvajanje zasluga.
ili uopće bilo kakvom očekivanju nagrada, pa ni osnovnog razumijevanja drugih ljudi tijekom svog života. U njegovim razmišljanjima znanstvenik mora raditi na gradnji budućnosti i nadati se kako će ljudi možda jednom ishvatiti važnost onog što je za njih cijelog života činio, a pritom ne brinuti previše o bilo čemu u sadašnjosti, jer sadašnjost za znanstvenika zapravo je već prošlost, pa je zato i nebitna. Znanstvenik uvijek živi u budućnosti i za budućnost. Hvala lijepa. Hvala.